Ni malo loši vremenski uvjeti nisu spriječili da se u Križevcima i na Kalniku održe sportske manifestacije. 15. županijski polumaraton Kalnik Križevci pod pokroviteljstvom KTC-a i 5. križevačka osmina održani su tradicionalno i okupili brojne natjecatelje iz cijele Hrvatske, ali i susjednih zemalja, također i malo i šire. Podršku natjecateljima 15. županijskog polumaratona pružili su zamjenik župana Ratomir Ljubić te načelnik općine Kalnika Mladen Kešer, dok je startu 5. križevačke osmine u Križevcima prisustvovao gradonačelnik grada Križevaca Mario Rajn. Tradicionalni polumaraton Križevci-Kalnik i sad 5. put i križevačka osmina. Jako sretan, jako zadovoljan. Tradicija trčanja u Prigorju je itekako prisutna, iz godine u godinu raste i ova naša utrka za građane raste iz godine u godinu. Ove godine, evo, vrijeme je malo hladnije, kišovitije, kažu polumaratonci da je idealno za trčanje. Mislim da nam je možda malo dio građana demotiviralo, ali vjerujem da još sad uoči početka utrke će doći svi naši građani na početak križevačke osmine. Tradicionalno, sad već nekoliko godina, križevačka osmina kreće i završava naravno ovdje u gradu. Polumaraton nam kreće s Kalnika, ali evo, nestrpljivo čekamo i polumaratonce ovdje na našem stadionu. Iznimno mi je drago da i ona sva naša ulaganja u infrastrukturu, ali još više i u ljude kroz klubove, dakle prvenstveno naš atletski klub Križevci, itekako daju rezultata i u ovom vidu građanskog bavljenja rekreativnog atletikom. Evo, županija podržava sve sportske aktivnosti na području županije, pa tako i manifestacije kao i što je ovaj polumaraton. On je vrlo važan za razvoj sporta, ali i za turističku promidžbu i naše županije i općine Kalnik. 200 natjecatelja koji su startali, jedan dio ovdje iz općine Kalnik, jedan dio iz Križevaca, pokazuje da ipak svake godine raste broj natjecatelja. Bez obzira na ovo kišno vrijeme, ljudi su došli, ljudi će se takmičiti i želimo im svima puno sreće i uspjeha. Šedra Kiptok i Majo osvojio je prvo mjesto na 15. županijskom polumaratonu, dok je drugo mjesto osvojio Eliša Kiprotić Sejf, a treći je naš Igor Filipić. Treba reći da je kenijski trkač postavio i novi rekord staze. Bio je stvarno izazov po ovoj kiši istrčati ovu utrku. Eto, istršao sam rekord staze i baš sam sretan i zadovoljan da sam bio ovdje u Križevcima i na Kalniku. U kategoriji žena prvo mjesto osvojila Roze Čampuma, dok drugo mjesto Fate Kanago, a treće Dubravka Horvat. U utrci 5. križevačke osmine prvi u cilj utrčao Mario Martinčić, drugi Viktor Sabo, a treći Ante Blažević. Pa, bilo odlično vrijeme, idealno za trčanje, ono, temperatura je taman i konkurencija bila dosta jaka, tako da brza je utrka bila i bilo je napeto do samog kraja. Da, bavim se atletikom, treniram za Atletski klub Koprivnica, već trčim neki 3-4 godine i uglavnom ove kraće utrke trčim. U kategoriji žena prvo mjesto osvojila je Sara Špiranec, druga je bila Pija Sertić, a treća Emalja Tifi. Bilo je super, vremenski uvjeti su nas dobro poslužili, evo, nije padala kiša, staza je dobra, brza i evo, ja sam zadovoljna rezultatom s obzirom da smo prije par dana trenirali na 30 stupnjeva, a danas je 20. I eto. Da, inače treniram za atletski klub Virovitica i biti moje utrke su većinom na 5 i 10 km. Polumaraton, ali i križevačka osmina svoje finale imali su na gradskom stadionu. A zanimljivost je bila da je najstariji natjecatelj 88-godišnjak koji je istrčao osminu u vremenu oko 45 minuta. Gospod Zvonko, kako je bilo? Dobio i još. Da? Naporno. Jer sam u sredu trčao malo više, pa se to osjetilo sam. Pretrenirali ste se? Je. A s vremenom ste zadovoljni? Oko 50 sam minuta? Malo. Dobro. 45. Super. O, još bolje, odlično. Je, to je moja. Svaka čast. Koja je formula, gospod Zvonko? Genetika i stalno u športu. Bravo. Čestitam. Malo nogomet, malo tenis, malo pingić, malo skok u dan, malo za frkancija i dobro. Čestitam, hvala. Hvala. Mi imamo i u drugim sportovima značajnije iskorake, to je i nogomet. Rukomet nam se sad vratio u prvu ligu iz premijerke, ali gledamo optimistično prema budućnosti. Košarka nam se diže i niz drugih individualnih sportova.
Prema tome, još jedan znak da naša i zajednica sportskih udruga radi dobro. Podrška je grada tu uvijek neupitna. Naravno, u današnje vrijeme svaka podrška je uvijek dobro došla da se i poveća. Mi nastojimo to iz godine u godinu povećavati sukladno mogućnostima našeg proračuna. Ali opet i više od svega uvijek se sve svodi na ljude i iznimno mi je drago da u našim sportskim kolektivima imamo motivirane pojedince i vrlo, vrlo kvalitetne stručne djelatnike čiji rad se itekako vidi onda u radu i sa najmlađima, ali i sa našim građanima. Pa taj maraton će ići dalje i neka nadživi maraton i Ratka i mene i sve one druge. Evo, hvala.